Dobrodošli u još jednu emisiju iz srca Europe. U Briselu je u tijeku Europski tjedan gradova i regija, pa ćemo razgovarati s hrvatskim predstavnicima odbora regija i Europskog parlamenta o konkretnim primjerima iz Hrvatske vezanim uz kohezijsku politiku, kao i o budućim izazovima s obzirom na Brexit i opasnost da se dio sredstava u sljedećem proračunu preusmjeri na druge prioritete. Danas su u briselskom studiju sa nama zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir, zatim župan Istarske županije Valter Flego i gradonačelnik Rijeke Vojko Obersnel. Dobrodošli. Hvala. Dobar dan, hvala vam. Pa krenimo redom. Idući proračun Europske unije, kolika je opasnost da se zbog Brexita sredstva preusmjerena na neke druge prioritete umjesto na kohezijske fondove ili primjerice za poljoprivredni i ruralni razvoj, koliko je ta opasnost zaista opipljiva, gospođo Petir, za područje poljoprivrede? Prije svega proračun iznosi negdje 157 milijardi eura i procjenjuje se i prema riječima povjerenika da će se sa Brexitom on smanjiti za 20 milijardi eura, da će nastati ta rupa i traže se rješenja kako će se ona popuniti. Za 10 milijardi se nekako našlo rješenje, ali još uvijek ostaje taj prostor od 10 milijardi eura nepopunjen. Ono što ja mislim da bi bilo važno napraviti, posebno kad govorimo o poljoprivredi, a to je stav i Europske pučke stranke, da je u stvari potrebno donijeti taj post-Brexit financijski okvir. Znači, prvo je važno pregovore dovesti do kraja, vidjeti što smo ispregovarali, a onda potom krenuti u reformu zajedničke poljoprivredne politike. Prema mom mišljenju, čini mi se da zajednička poljoprivredna politika ne bi mogla podnijeti nova rezanja i nove gubitke, jer smo vidjeli da je već došlo tijekom zadnjeg proračunskog razdoblja do vidljivog smanjenja, uzimajući u obzir potrebe poljoprivrednika diljem Europe. Ja se nadam da ćemo uspjeti dogovoriti takve okvire da se proračun za poljoprivredu ne dira. Gospodin Obersnel, Rijeka kao jedan od najvećih gradova u Hrvatskoj, koliko vi imate strahove da bi Brexit ili neuspjeh pregovora oko Brexita mogu se odraziti i za projekte koji su vezani uz vaš grad? Pa, naravno, Brexit će sigurno donijeti do smanjenja proračuna Europske unije, to je nesumnjivo i to već danas znamo i ja se nadam da će ipak prevladati opredjeljenje koje je za sada prisutno u manje-više svim javnim raspravama, da kohezijska politika mora ostati jedna od osnovnih politika Europske unije. Dakle, to je upravo politika koju Europu čini zajednicom ili zajedništvom svih država uključenih unutar Europske unije. To su projekti kojima se nastoji smanjiti razlika u razvijenosti među europskim zemljama i naravno da su oni važni za sve europske zemlje, pogotovo za Hrvatsku i zemlje slične Hrvatskoj. Mi koristimo, dakle, na lokalnoj i regionalnoj razini dosta tih sredstava, od izgradnje željezničke infrastrukture pa do mehanizma koji je u Hrvatskoj po prvi puta primijenjen ove godine. To su ta integrirana teritorijalna ulaganja kroz urbane aglomeracije, dakle kroz u stvari veće gradove koji oko sebe okupljaju veći dio manjih gradova i općina. O konkretnim pitanjima ćemo nešto malo kasnije. Gospodine Flego, vi ste župan Istarske županije, županija koja je među prvima otvorila svoj ured u Europskom parlamentu. Imate čitav niz projekta gdje ste bili nekako predvodnica hrvatskih regija i županija. I vama pitanje, koliko Brexit i pregovori oko Brexita će pogoditi i fondove koje su namijenjene, koje ste vi do sada koristili, koliko je bojazan i u Istarskoj županiji da ćete biti izravno pogođeni i da ćete biti neka vrsta kolateralne štete? Pa vidite, da, dobro ste rekli, mi jesmo bili i još uvijek jesmo u mnogim segmentima, da tako kažem, avangarda naše Hrvatske. Da, prvi smo otvorili ovdje ured u Briselu, danas je to normalno da svaka županija ima ured, prvi smo učlanili se u Skupštinu europskih regija, prvi smo i u županiji formirali naš odjel za međunarodnu suradnju, svake godine 50-60 novih ljudi osposobljavamo upravo za ovakav posao vezano za fondove i odgovor na vaše pitanje ja mislim da je dosta jednostavan. Naime, koji je temeljni
princip cijele Europe. To je projekt osim mira i solidarnosti. Dakle, ja ne vjerujem da će se tu desiti tektonski poremećaj, prvenstveno ne u kohezijskoj politici. Ne vjerujem, iako realnost je da će biti manje novaca, ali ne vjerujem da će to biti, da tako kažem, i tektonski udarci za nas, za Hrvatsku, za naše županije, za Istru konkretno, jer realno mi nismo veliki. Realno, dakle, mi trebamo sve učiniti, ne da gledamo, da tako kažem, alibi, da imamo, dakle, razmišljanja kako ćemo biti neuspješni, nego upravo obrnuto. Sve trebamo raditi da budemo spremni 1.1.2020. odnosno kad ide nova financijska perspektiva 2020-2027. Da točno danas znamo koji su naši strateški projekti, da danas radimo na njima i da onda budemo, dakle, prvi i zbog toga da budemo realizirali naše strateške projekte kojima itekako imamo puno. Pa konkretno pitanje, što mogu učiniti gradovi i regije u Hrvatskoj, što Europski parlament i odbor regija kako bi kohezijska politika ostala zaista ona politika koja je bitna za gradove, za regije, za županiju, za države članice? Evo, ja ću vas nadopuniti, dakle, ne samo gradovi, regije i županije, nego i država. Dakle, važna je apsolutno cijela hijerarhija, da tako kažem, vlasti, od općine do države. Ono što ja mislim, dakle, da je nama potrebno u Hrvatskoj je više decentralizirati fondove. To držim da je ispravno, tako su radile neke vrlo uspješne zemlje. Ja uvijek kažem da ne trebamo Ameriku otkrivati, nego hodati po njoj, pa pogledajmo, dakle, kako su neke malopolske ili neke takve regije radile i kako su one prepustile veliki dio alata za upravljanje vlastitim razvojem na regionalnu razinu. Ja isto tako mislim, dakle, da ako budemo neuspješni, bit ćemo svi zajedno neuspješni. I zato, evo, ja gledam i novi zakon o regionalnom razvoju Republike Hrvatske i ovaj indeks razvijenosti kao jednu opasnost da nećemo baš moći sve naše projekte izrealizirati, jer realnost je danas takva da razvijeni imaju više projekata. Da razvijeni, dakle, u Hrvatskoj gradovi, općine ili županije imaju više spremnih projekata koji će aplicirati, pa onda trebamo naći načina da povučemo sve te projekte, a ne da, ne daj Bože, zbog nas samih neki projekti propadnu. Gospođo Petir, za odbor regija iznimno je važna podrška Europskog parlamenta u pogledu kohezijske politike. Kojim se najboljim primjerima korištenja kohezijskih fondova mogu pohvaliti gradovi i regije u Hrvatskoj, a kojim primjerima u poljoprivredi? Pa prije svega imamo dosta dobrih primjera i ja naravno pohvaljujem sve one koji vrijedno i predano rade godinama kako bi pripremili kvalitetne projekte i na taj način osigurali svojoj lokalnoj zajednici dodatne benefite. Ja ću spomenuti jedan primjer koji je mene jako oduševio i to je razlog zašto sam tamo i prije 2 tjedna dovela odbor za poljoprivredu Europskog parlamenta. Riječ je o distributivnom centru koji je sagrađen u Velikoj Gorici, kojem su nositelji jedna zadruga, jedna proizvođačka organizacija, što je posebno važno u vremenu kad se borimo sa nepoštenom trgovačkom praksom, kad znamo da nam prekupci i nakupci vladaju tržištem poljoprivrednih proizvoda. Vidimo na jednom primjeru kako su se proizvođači odlično sami organizirali, stavili sve svoje resurse na jedno mjesto i uz podršku Zagrebačke županije i grada Velike Gorice napravili jedan odličan projekt za naše voćare i povrtlare i uz to, znači, omogućavaju im da skladište tamo svoje voće i povrće, ali im i otvaraju vrata za plasman tog voća i povrća na tržište i ono što je najnovije da su ovih dana dogovorili i distribuciju u nekoliko hrvatskih škola, što je, ja mislim, velika stvar jer želimo da upravo hrvatsko domaće lokalno završi na tanjurima naše djece. Dakle, projekt za koji su doslovce većinu sredstava povukli iz europskih fondova, riječ je o projektu koji se odvijao u nekoliko faza. Dakle, jedan od mnogih pozitivnih projekata i primjera u Hrvatskoj. Idemo sada otići jedan korak dalje. Suše, oluje, nevremena i poplave su sve češće pojave u cijeloj Europi, a posebice u Hrvatskoj ove godine. Tu su još i požari kao posebna kategorija katastrofa, no klimatske promjene i energija dodatni su izazovi za gradove i regije te zemlje članice Europske unije. S kojim prijedlozima oko borbe protiv klimatskih promjena dolazite ovdje u Brisel i što bi Europska unija, govoreći i u vaše ime, trebala tematizirati, za što se zalagati i vlastitim primjerom na predstojećoj konferenciji o klimi u Bonnu? Gospodine Obersnel, ako sam dobro informiran, 2 predstavnika odbora regije će sudjelovati na konferenciji u Bonnu.
Pa, mislim da Europska unija već i do sad ima dosta široki spektar projekata koji se bave upravo klimatskom problematikom zaštite od klimatskih promjena. Znači, upravo je inicijativa Europske unije bila takozvani sporazum gradonačelnika koji se proširio cijelom Europom i kojeg je sad već potpisalo nekoliko tisuća gradonačelnika, dakle, koji je bio primarno usmjeren na podizanje energetske učinkovitosti i poticanje, dakle, korištenja energije iz alternativnih obnovljivih izvora, odnosno smanjenje emisije stakleničkih plinova. Taj sporazum je nedavno, dakle pred godinu dana, proširen, dakle on se više ne odnosi samo na ove elemente, nego je upravo proširen i na borbu protiv klimatskih promjena, što je i nekakav logičan slijed, jer upravo to racionalno upravljanje energijom, smanjenje stakleničkih plinova već samo po sebi ima utjecaj na smanjenje mogućih klimatskih promjena. Naravno, teško je govoriti o bilo kakvim mogućnostima smanjenja klimatskih promjena ako svi nisu svjesni tih posljedica. Dakle, Europska unija čini puno, kao rezultat toga puno čine i države, postoje i fondovi iz kojih se financira čitav niz takvih aktivnosti, međutim, nažalost, postoje i države koje jednostavno odbijaju takve aktivnosti, poput primjerice Sjedinjenih Američkih Država, naročito sada sa ovom novom administracijom, i bojim se da će to biti problem. Dakle, to nije aktivnost koja se može provoditi isključivo lokalno. Dakle, ukoliko želimo ozbiljne efekte, to je djelatnost za koju se treba dogovoriti stvarno na globalnoj i svjetskoj razini. A Hrvatska i grad Rijeka imat će zato priliku pokazati možda neke dobre hrvatske primjere 2020. kada je Rijeka glavni grad europske kulture i kad Hrvatska preuzima predsjedanje Europskom unijom. Gospodine Flego, možda i s vaše strane vi ćete sudjelovati na ovom sastanku u Bonu. Što očekujete od tog sastanka i što možda iz Hrvatske donosite na taj sastanak o zaštiti klime? Da, evo ja ću imati čast sudjelovati u Bonu i kao potpredsjednik Odbora za zaštitu okoliša ENVI Commission. I ono što, dakle, mislim da možemo reći, ovo ljeto nas je tako, ja bih rekao, čak otrijeznilo po pitanju klimatskih promjena koje su tu, koje se dešavaju. Naravno da govorim o sušama, naravno govorim o poplavama i zato ja mislim da je važno prevenirati. Dakle, kad govorim prevenirati, kasno je plakati, da tako kažem, kada vatra počne goriti. Naravno, treba prije toga biti osposobljen, treba protupožarne puteve sjeći, treba imati opremu, treba imati poljoprivrednu infrastrukturu koja se danas zove navodnjavanje, jedna od poljoprivredne infrastrukture. Dakle, to su sve stvari kroz koje se može itekako u našoj mikrorazini uz energetsku obnovu kuća, uz smanjenje potrošnje energije i sve ono što radimo, što trebamo praktički činiti kako bi i mi bili sastavni dio Europe koja želi postići vrlo ambiciozne ciljeve. Ja mislim da mi uvijek trebamo od sebe krenuti, da trebamo svaki, da tako kažem, od svoje kuće, svoga grada, svoje županije, države maksimalno raditi kako bi onda bili primjer i drugima, a siguran sam i znam da za to postoje relevantna i sredstva Europske unije koja mislim da trebamo još jače angažirati se da ih iskoristimo. Gospođo Petir, da se vratimo još na poljoprivredu. Područje poljoprivrede spominje se krizni fond za poljoprivredu. O čemu se tu zapravo radi? Poljoprivrednici su pod velikim udarom klimatskih promjena i vidimo sami što se događa. Prošle godine smo imali strašne mrazeve, pa nakon tog poplave, pa požare, pa suše. I jednostavno oni se sami ne mogu nositi sa takvim izazovima jer im stradavaju ljetine, stradavaju im njihovi nasadi i dovode na neki način u pitanje opstanak gospodarstva i školovanje vlastite djece. Osim toga, političari često donose odluke koje imaju direktne posljedice na poljoprivredni sektor bez da su pitali poljoprivrednike, pa se prisjetimo kad je donesena odluka nakon koje je slijedio ruski embargo.
najviše su stradali poljoprivrednici. Znači oni su ostali bez kompletnog tržišta. Mljekarski sektor nam je krenuo potpuno nizbrdo, a ni voćari ni povrtlari nisu prošli puno bolje. Naravno da smo mi tad urgirali i da je donesena delegirana uredba kojom su obeštećeni naši proizvođači. Na to sam posebno ponosna, ali to nije rješenje. Riječ je o intervencijama koje mi pokušavamo nadomjestiti opet iz poljoprivrednog proračuna, što smatram da nije u redu. Ako poljoprivrednici nisu odgovorni za nešto što se dogodilo, onda se ne može iz njihovog dijela proračuna uzimati novac da bi se nadomještavale loše političke odluke ili nešto na što se ne može utjecati zbog klimatskih promjena. Zato je moja inicijativa, za koju sam dobila podršku Odbora za poljoprivredu, da se formira poseban krizni fond koji bi bio van proračuna za poljoprivredu, gdje bi se onda iz svih drugih resora i segmenata zahvaćalo i stavljao bi se novac kojim bi se amortizirale ove štete koje nastaju i koje direktno utječu na poljoprivrednu proizvodnju. I sada dva pitanja našim gostima iz Odbora regija. Koji projekti su izravni odgovor na klimatske promjene u vašem gradu, u regiji, u Istarskoj županiji, koje možda biste mogli predstaviti ovdje u Briselu, ako ne ovaj puta, možda sljedeći puta i našim gledateljima? Gospodine Obersnel. Pa ima čitav niz takvih projekata. Jedan je naravno usmjeren na javni gradski prijevoz gdje nastojimo bitno smanjiti autobuse koji koriste dizelsko gorivo i uglavnom prelazimo na stlačeni prirodni plin, a evo sada nastojimo uvesti i električne autobuse. Za sve naravno to koristimo opet europska sredstva i kroz ovaj sporazum gradonačelnika i kroz ove integrirane teritorijalna ulaganja. Možda i službeno vozilo na elektronski pogon za gradonačelnika? Pa za dnevnu upotrebu kroz grad svakako, jer nažalost ona koja osiguravaju neku ozbiljniju autonomiju su ipak još malo preskupa i preodudaraju od uobičajenih vozila. Ali svakako vozilo na plin bez daljnjega. To je nešto na čemu bi trebalo poraditi i u hrvatskom zakonodavstvu. Primjerice, evo, mi smo u Rijeci otvorili prvi u Hrvatskoj punionicu na stlačeni prirodni plin. Nažalost, postoji samo još jedna u Zagrebu, koliko znam sad nešto rade i u Puli na otvaranju takve punionice. Na tisuće stranaca, dakle, dolazi u Rijeku upravo zbog toga da napune svoja vozila tim plinom. Nažalost, u našem zakonodavstvu ne znam iz kojeg razloga još uvijek to nije dovoljno dobro uređeno, odnosno nema određenih poticaja, a primjerice korištenje prirodnog stlačenog plina bi sigurno bitno doprinijelo smanjenju zagađenja stakleničkim plinovima. Gospodine Flego, jedan možda zanimljiv primjer iz Istre? Puno vam mogu dati primjera, evo, slično kao što je i kolega Obersnel rekao, ali nemojmo zaboraviti naš centar za gospodarenje otpadom, nemojmo zaboraviti navodnjavanja koje radimo, čuvamo prirodu, odnosno radimo pročišćivače otpadnih voda kako prema moru, tako i prema izvorištima pitkih voda. Dakle, sve je to nešto što uz promjenu i energije, prvenstveno uz gradarstvu, dakle, idemo više manje iz nafte posuda gdje možemo ili na plin ili na pelete, čini jedan taj mozaik cijele naše zaštite vezano za ovaj dio zaštite okoliša što radimo i mislim da u tome trebamo svi zajedno još više uprti snage. I na kraju ne možemo, a da vas ne pitamo i za aktualnu situaciju u Španjolskoj i Kataloniji. Europa se ujedinjuje, ali neke regije i narodi odlučuju se za put prema neovisnosti. Koliko bi ova zbivanja mogla dodatno opteretiti Europsku uniju, njezine gradove i regije, Europu koja tek polako se oporavlja od financijske i gospodarske krize, ali još uvijek suočena sa prijetnjama ekstremno lijevih i ekstremno desnih stranaka i populista? Kako vidite blisku budućnost, gospodine Obersnel? Pa gledajte, kroz nekakav idealni razvoj Europe, Europa bi u budućnosti trebala biti Europa regija.
Prema tome, ja osobno ne vidim neke velike probleme. Naravno, ovo je završilo sa velikim problemima, sve ovo što se dešava u Kataloniji, prije svega zbog nedostatka dijaloga. Naime, mislim da centralna vlada u Španjolskoj nije dovoljno ozbiljno shvatila sve ono što se dešava u Kataloniji i njihovu želju za autonomijom, s obzirom da ta njihova želja za jačom autonomijom godinama nije nailazila na pozitivni odjek iz vlade u Madridu, rezultiralo je zahtjevom za odcijepljenjem. Dakle, kao i obično, nedostatak dijaloga uvijek završi u nekim radikalnim aktivnostima. Gospodine Flego, kakav je vaš komentar, aktualna situacija i kamo, quo vadis Europa? Quo vadis Europa, da. Najprije imali smo problem Grčke, pa onda migranti izbjeglice, pa Brexit i onda kaže predsjednik Juncker kako je vjetar zapuhao u jedra Europe i sada evo vidite i slažem se tu s kolegom Obersnelom, mislim da bi bilo bolje da puše taj vjetar u jedra regija i da regije jačaju. Ovo što se desilo u Španjolskoj nije dobro. Mislim da bi rješenje Europe trebalo biti više pustiti slobodu lokalnim i regionalnim vlastima, puno konverzacije, puno priče, tražiti najbolja rješenja, da ne postanemo sami sebi neprijatelji i definitivno, evo ja mogu samo pozvati i ljude u Španjolskoj i u Kataloniji na razgovore i da zaboravimo konačno u Europi tu silu. Gospođo Petir, završna vaša, kako vi ocjenjujete sve ovo i kamo ide naša Europa? Pa prije svega žalosna sam zbog situacije koja se dogodila u Kataloniji i osuđujem svako nasilje jer mislim da nasilje nikad ne može biti odgovor na goruće probleme. I naravno da pozivam na uspostavu vladavine prava i na poštivanje ustavnih okvira jer je to važno za funkcioniranje svake normalne države. No isto tako tu treba dodati da i činjenica što su kolege rekli da je izostao dijalog i mislim da je dijalog nužno potreban da bi se svi vratili za stol i pokušali mirnim putem naći rješenje te krize. Isto tako kako bi iskomunicirali sve možda prednosti, ali i mane ovakvog jednog zahtjeva, jer mislim da se nije dovoljno razgovaralo o tome da ukoliko bi se otišlo doista korak dalje i kada bi Katalonija postala samostalna i neovisna, da bi to značilo da Katalonija više nije dio Europske unije, a onda je pitanje u kojim okvirima i na koji način bi funkcionirala. Tako da kod svih ovakvih poteza mislim da treba prvo smireno sjesti i argumentirano razgovarati i onda donijeti konačnu odluku. U svakom slučaju predstoji nam vrlo napet tjedan oko zbivanja u Kataloniji i Španjolskoj i ovim riječima smo stigli do kraja današnje emisije iz Srca Europe. Zahvaljujem na pozornosti vama i dolasku u studio gostima, a to su danas bili zastupnici u Europskom parlamentu Marijana Petir, župan Istarske županije Valter Flego i riječki gradonačelnik Vojko Obersnel. Ja sam Alen Legović, do skorog javljanja u novom izdanju iz Srca Europe. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz Srca Europe.